potaknuti svim ovim napisima u novinama i upoznati od strane gradonačelnika, direktorice turističke zajednice, šta se događa sa vašim krajem i kakva vam opasnost prijeti. Mi smo na našim predavanjima kompletnu analizu medija napravili, znači novinskih članaka, šta je pisano. Gledali smo filmove gdje ste vi dolazili kao građani Petrinje i regije u Zagreb, gdje ste pokušavali senzibilizirati javnost, kako je to sve skupa izgledalo. Oni što nam servisiraju da bi to trebalo biti kod nas, mi kažemo ne. Kažemo jedno veliko ne nuklearnom otpadu. Gledajući na grad koji ima bogate resurse, prirodne resurse i nešto što je tradicionalna baština našeg područja, to je ono što možemo reći u budućnosti ekološka prihvatljivost i ne samo ekološka, nego mogu se pohvaliti da smo prvi energetski grad u Hrvatskoj po energetskoj učinkovitosti s kojim sadržajem dajemo do znanja kako brinuti o prirodi. Studenti su dobili ideju da naprave ovakvu manifestaciju u kojoj će tema biti ne direktna borba protiv nuklearnog otpada, nego na jedan zapravo sofisticirani način djelovati na svijest ljudi o zdravom životu i o uzgoju znači te biodinamičke hrane koja je zapravo glavna prednost ovakvih krajeva kao što je netaknut vaš kraj. Ideja je biodinamička poljoprivreda i koja bi se održavala diljem Sisačko-moslavačke županije u svim većim gradovima kako bi prezentirali važnost ekološkog uzgoja hrane. To bi bilo zapravo vezano uz sve češću temu koja se pojavljuje u medijima, odlaganje ovog otpada nuklearnog koji bi zapravo zagadio čiste izvore vode i zapravo važnost je naglasiti da je kraj u kojem se nalazimo živi od svojih poljoprivrednih dobara i zapravo manifestaciju mi bi htjeli uključiti javnost da se uključi u ovu manifestaciju, da bude svjesna kako je ekološki uzgoj jako važan. Profesorica nam je ukazala u problematiku, znači s tim odlaganjem nuklearnog otpada i zainteresirali smo se, počeli smo raditi ideje kako bi uspjeli promijeniti to, vidjeti zašto, koji su razlozi zbog kojeg ne bi trebalo do toga doći i gledavši strategiju vašeg područja, shvatili smo da se to ne podudara i da imamo dobre temelje za napraviti manifestaciju koju smo vam danas pokazali. Oni su vidjeli da se nešto dešava. Dešava se to upravo na području od Une do Kupe i u tom području bi trebalo završiti ono što nema smisla, a to je nuklearni otpad. I s time, kroz jednu edukaciju, kroz jednu priču gdje će se upoznati i sa gradom Petrinjom, gdje će se upoznati sa Hrastovičkom i sa Zrinskom gorom, gdje će se upoznati sa bogatstvom prirode naših ljepota. Možemo se pohvaliti da smo mi destinacija u Europi najveća po pitomom kestenu, da imamo ovdje centar za šljivu i kesten, iz kojeg ide na kraju jedna snažna poruka kako bi ovo područje trebalo živjeti i što znači u budućnosti sačuvati ove vrijednosti što ste govorili u prirodi. I još da kažem, ako mogu, da imamo jedno od najbogatijih prirodnih resursa vodom i da imamo određene kapacitete gdje smo grad kao u ovom području jedan od lidera sa svojom kvalitetnom pitkom, izvorskom i bunarskom vodom.